Lijep pozdrav svima. Trebamo ispitati je li ova funkcija parna, neparna ili možda ni jedno ni drugo kao u prethodnom videu. F od x x na treću puta kosinus x minus 2 tangens na petu x kroz x puta korijen iz x kvadrat minus 1. Krenimo, kao i uvijek. Umjesto x uvrštavamo minus x i to je najbolje sve lijepo opisati. Dakle, nije x na treću, nego minus x na treću. Nije kosinus x, nego kosinus od minus x. Minus 2 tangens na petu, ne od x, nego od minus x. X zamjenjujem s minus x i ovaj pod korijenom x kvadrat ću staviti minus x na kvadrat minus 1. I idemo dalje. Minus x na treću, rekli smo, minus se na treću gubi. Pardon, minus na treću ostaje. X na treću ostaje x na treću. Kosinus je jedina parna funkcija, dakle minus se izgubi, puta kosinus x. Što je s ovim ovdje minus? Gledajmo, prošli put sa u prethodnom videu sam lijepo raspisao, sad samo razmišljam. Znači, tangens na petu od minus x. Prvo, djelujemo na taj minus sa tangensom. Tangens od minusa, minus x je minus tangens x. E sad na taj minus djelujemo s eksponent 5. Minus na petu ostaje minus, dakle, ovdje ćemo dobiti minus 2 tangens na petu od x i s ovim minusom, taj minus koji je izašao, postaje plus. Ako nije jasno, vratite se na prethodni video. 2 tangens na petu x. Ovaj minus x, ništa, to je to, puta korijen iz minus x kad se kvadrira, to je isto što i kad se x kvadrira, minus 1. Promotrimo, sad kad smo sredili ovu funkciju, s početnom, kad imamo razlomak, posebno brojnik, posebno nazivnik, jesu li isti? Je li brojnik identičan nazivniku? Predznaci nisu, pa ćemo izlučiti minus. Imamo dva člana, ovaj prvi, ovo je drugi. Kad iz prvog izlučimo minus, ostaje x na treću puta kosinus x. Dakle, ovo se množi, pa to je jedan član. Izvukli smo minus, dakle, ovdje ćemo dobiti minus 2 tangens na petu x. Da vidimo nazivnik. Gledajte, nazivnik je sve jedan član, ima ispred minus, ostavit ću tako kako je. To je to. Aha, minus i minus mogu kratiti. Ok, sad damo pogledati. Brojnik je identičan ovom početku. Nazivnik je identičan. Dakle, f od minus x smo krenuli i dobili smo da je jednako f od x. Kakva je ova funkcija? Naravno, funkcija je par. A u sljedećem videu ćemo ispitati je li funkcija f od x je x minus sinus od x na treću kroz x na kvadrat plus sinus na kvadrat x. Parna, neparna ili nešto treće. Hvala što ste gledali i ovaj video.